I pozdrav svima ljudi od jučerašnje komšije. I danas snimamo video top 10 najgledanijih videa na YouTube-u. Prije nego što krenemo na ovaj video, ljudi, provjerite jeste li se subscribe-ali na moj kanal i ako niste, sad to napravite za godinu dana sreće. I da, sad tek u montaži sam skužio da mi malo šteka ovaj mikrofon, tako da nemojte zamjeriti. 10. na listi je Taylor Swift pjesma Shake It Off sa 2,9 milijardi pregleda. To je bilo u 2014. objavljeno. Ima 9,1 milijuna lajkova, milijuna ljudi, i 973 tisuće dislajkova, što znači da je poprilično uspješno ispala pjesma očito. Neću koristiti ovom video kao ni nijednu pjesmu zato što ne želim udariti copyright, jer mi fali još jedan strike. Znači, znate to već, da bi mi, ne znate u biti, da bi mi ugasili kanal. Tako da, žao mi, nađite, bit će vam linkovi od svih tih stvari u opisu videa. 9. video na listi je Katy Perryna pjesma Roar, kako god da se čita. Ima 3 milijarde pregleda i još nešto malo, 59 milijuna. Ima 10 milijuna lajkova i 871 tisuća dislajkova, što je čini uspješnijom od pjesme od Taylor Swift. 8. na listi je Maroon 5 Sugar pjesma. Ima 3,100 milijuna pregleda, milijardi ljudi, ne milijuna, pregleda, objavljena je 2015. i do sad je uspjela skupiti 11 milijuna lajkova i 509 tisuća dislajkova. 7. na listi je također pjesma od Justin Biebera Sorry. Ima 3,300 milijardi pregleda i ima 12 milijuna lajkova, ali zato i veliki broj dislajkova. Ima čak 1,5 milijuna dislajkova, što je po mom mišljenju zasluženo. 6. na listi je pjesma koja je rušila sve rekorde i znate da je bila najpopularnija pjesma. Bila je prva, ja mislim, koja je prešla 2 milijarde pregleda na YouTube-u i to je Psy Gangnam Style. Ima 3,6 milijardi pregleda trenutno, 17 milijuna lajkova i 2,3 milijuna dislajkova. Svi se sjećate te pjesme. 5. na listi je Uptown Funk od Bruno Marsa i Mark Ronsona, nebitno, i ima 3,8 milijardi pregleda. Nastaje 2014. i do sad je uspio skupiti 14 milijuna lajkova i prva do sad koja nije prešla 1 milijun dislajkova ima samo ljudi, relativno samo 866 tisuća dislajkova. 4. na listi video je prvi video koji nije pjesma zapravo, nego Maša i Medvjed, recept za katastrofu od Get Moviesa. Ima 6,8 milijuna lajkova i ogromnih 3,7 milijuna dislajkova, što znači da im video baš i nije uspio. 3. pjesma na listi je Wiz Khalifa See You Again. Ima 4,5 milijardi pregleda, 27 milijuna lajkova i 863 tisuće dislajkova. Zašto je ova pjesma toliko popularna? Je zato što je bila korištena u Fast and Furious 7 kad je Paul Walker umro i korištena je kao neki tribut za njega i zbog toga je ta pjesma bila toliko popularna. 2. pjesma na listi je Ed Sheeranova Shape of You. Ima 4,8 milijardi pregleda, 22 milijuna lajka, znači 22 milijuna lajkova, to je jako puno, i 1,2 milijuna dislajkova. I nemam pojma, ovo je bilo dosta popularno prije 2-3 godine, da, 2017. Ne znam zašto, ali ljudi su to voljeli. Prije nego što krenem na zadnju pjesmu, da, pjesma je ova spoiler alert, uglavnom ljudi, lajkajte ovaj video i subscribe-ajte se ako već niste, zato što će biti jako puno zanimljivih videa u budućnosti kada se ova korona kriza završi. I došli smo do te zadnje pjesme, to je, vjerojatno svi znate koja, ljetni hit prije 3 godine, Luis Fonsi Despacito.
Zašto ova pjesma bila toliko popularna? Vjerojatno zato što je kao prvo na španjolskom, a na španjolskom sve zvuči bolje. Ima 6,7 milijardi pregleda trenutno, 37 milijuna lajkova i 4,4 milijuna pregleda. To bi bilo to od našeg videa i vidimo se u sljedećim videima.